Poštovani, umirovljenika je puno. Više od 1.250.000 ljudi je prednost prije izbora jer ste onda potencijalni glasovi. Nakon izbora je brojnost uteg, otegotna okolnost jer onda postajete gladna usta. Zato imamo obećanja tako božićna, a ostvarenja tako posna. I sam opterećen brojnošću jer sa zahtjevima ispadam nerealan, čak nerazuman. Često čujem, pa vidiš li ti kakva je situacija? Ja vidim. Vide li drugi? Vidi li Vlada? Situacija je takva da prosječna mirovina iznosi 38% prosječne plaće, a gotovo pola milijuna umirovljenika živi s manje od 2.500 kuna. Kažu mi čekaj, umirovljenici, ponavljam, vremena za čekanje nemaju. Jedini sam predstavnik jedine parlamentarne umirovljeničke stranke i ponosan glas tih ljudi. Trudim se biti razuman, ali vidim veliku potrebu i tražim ono što se na prvu čini nemoguće, ali podsjećam, za ljude se mora moći naći i pomoći. To je karakteristika zdravog društva. Moje je da pitam, a njihovo je da odbiju. A ja pitam, odnosno tražim 2.500 kuna covid dodatka za sve koji imaju, jednokratno za sve koji imaju manje od 2.500 kuna mirovine i 1.500 kuna dodatka za one koji imaju između 2.500 i 4.000 kuna. Moje je da ukažem, njihovo je, dakle oni, a vi, obraćam se Vladi, možete i ignorirati. Slovenija nije ignorirala. U zemlji u kojoj je prosječna mirovina oko 700 eura, dala je svim svojim umirovljenicima s mirovinama od 714 eura covid dodatke u rasponu od 130 do 300 eura. Srbija u kojoj je prosječna mirovina u protuvrijednosti 1.600 kuna u 2 navrata je dala 250 do 300 kuna svojim umirovljenicima. I sad zašto da ja pitam možemo li? A znam, kao što i vi znate, da moramo, da bismo trebali pomoći.